Ima dosta njih koji kažu svaka čast, super, super je i to ima puno komentara kao super ste to, ali nema podrške da neko kupi, da neko podupre, da kaže želim vas podržati, kupit ću od vas to i to. Čak i u ovom teškom vremenu danas za mnoge ne nastoje i ne žele svi mladi građani Bosne i Hercegovine da napusti ovu našu divnu zemlju. Postoje oni mladi ljudi koji su svoju kreativnost, svoj hobi pretvorili u posao. Danas je sa nama jedan mladi bračni par ovdje iz Gradačca koji su postali mladi poduzetnici. Ismar i Bahrina Ćerimagić. Ismar je u svom poslu nešto duže, uspješan u onome što radi, a Bahrina je onako skoro također započela svoj biznis. Evo danas ćemo ih upoznati. Ismare i Bahrina, hvala vam što ste nas primili u svoj dom. Evo da čujemo vašu priču. Čula sam već do duše kako ste se upoznali, ali evo nisu možda naši gledaoci. Znamo se, viđali smo se, znali smo se, ali to je bio klik. Pješački prelaze od uveče. Ozbiljno. Jeste. To je zanimljivo mi se čini. Kako pješački prelaz. Jeste, ona je imala tad plavu kosu. Plava, ne plava. Plavo, stvarno plavo, kao nebo plavo, nebeski plavo, aha. Nije nebeski plavo, ali ona plava kao kraljevska, tako nešto i tu smo se da sreli. Prvi put, ali nismo se razgovarali, nego smo samo mimo išli i onda poslije toga... Ti si uočio, pretpostavljam, to je ostalo u glavi. Jeste, ostalo je u glavi i onda kroz 3 dana smo onda se nekako skontali... Preko Instagrama. Preko Instagrama i tako, onda izašli smo i... presudila je kafa koja je trajala 6 sati. To je to. I onda svaki dan smo bili zajedno i nismo više od tad se ni razvajali. To je to. Pa zbog toga, vaših 5 mjeseci kao neče 6 godina, na primjer, 5, je li tako? Mi smo već od 3., 4. mjesec već i kupovali i nenamještaj, ali suđe za kuću i sve ostalo. Vi ste znači odmah nekako planirali da ćete se vi uzeti. Jeste. To je to. Znači već smo imali neki datum i to je to. Od tad do sad. Srećno. Pretpostavljam sretan brak, jel tako? Vidim, oboje nasmijani, oboje danas i uspješni poprilično. Pa trudimo se da bude. Dobro. Evo, zanimljivo je da ste mladi poprilično, a pokrenuli ste vlastite biznise. Ti si, Ismare, nešto ranije, pa ajde ono, ti si već imao par raznih intervjua na raznim portalima, razgovora, snimali su te razne televizijske kuće. Bahrina mi je malo onako stidljivija, pa ću joj dati malo vremena da vidim. Ok, dogovoreno. Pa, kako sam spomenuo i u drugim TV emisijama, to je uvijek sam imao želju da nešto svoje proizvodim, da... plasiram na tržište i uspjelo mi je to. Svako ko želi nešto da plasira ili se trudi dovoljno u svom poslu, može i uspjeti. Tako da sam i ja nisam sjedio, trudio sam se, radio sam, bilo je tih trenutaka kada sam i padao i kada sam ustajao i kada sam htio posve da odustane od posla, ali onda sam opet počeo, trudio se i nastalo je ovo sad što trenutno čime se bavim. Evo, ja moram da pitam otkud inspiracija za taj posao, s tim da ti još nisi našim gledaocima, a nismo im odali o čemu se to zapravo radi. Čime se ti baviš danas, Ismare? Pa radi se o sportskoj opremi, sportska oprema za borilačke sportove. Radi se o borilačkoj opremi za borce ili za ljude koji se bave amaterski borilačkim sportom. To su bokserski klubovi, fitness sale i tako dalje. Šta se proizvodiš? Proizvodim, u početku sam proizvodio i proizvodim je i danas boksersku vreću. Ona mi je kao glavni proizvod i nju najviše reklamiram i ona mi je kao top proizvod od kojeg je nastalo čak to ime Prime i pored toga proizvodim bokserske rukavice, MMA rukavice, sve vrste u stvari rukavice za borilačke sportove, sve vrste bokserskih vreća za razne sportove, štitnici, fokuseri, sve što je povezano sa borilačkim sportom, čak i neke ideje kada neko spomene iz borilačkog svijeta, treba mi to i to, napravi se neki unikatan proizvod i to su otprilike ti proizvodi koje sad odnedavno smo, jer sam imao želju da ubacimo sportsku odjeću i radili smo onda majice, sportske trenerke, čini mi se da sam vidjela na tvojoj Facebook stranici. Imamo neke jakne koje su isto sportske i tako povećavali smo taj asortiman ponuda i proizvoda, mada je sve unikatno jer se limited edition ima samo određeni broj koliko sam napravio i onda to ide u prodaju i onda tako opet nešto novo izmislimo, ali uglavnom je fokus na sportskoj odjeći i sportskoj opremi. Boksačka vreća, Ismare, to je, jel tako, prvi proizvod koji si ti radio i s kojim si počeo. Danas tu imamo još šta? Ovdje imamo nešto što je novo, što sam novo započeo, to su muške trenerke pamučne, sportska odjeća, ima donji dio i ima gornji dio. Izrađeno su 100% ACG pamuka i plasirali smo nekoliko komada na nekim kupcima koji su jako zadovoljni. Kažu da koliko god operu, da uvijek bude ista boja i nema razvlačenja. Znači, kako je napravljeno, koliko god se puta opere, da je kvalitetno. Tako da sam jako zadovoljan tim komentarima što mi kažu za ove proizvode. A vreća je, ovo je najmanja vreća, izgleda veliko, ali ovo je najmanja vreća od 1,10 m koja je se najviše plasirala od svih. Najbolje i prošlo. Otišla je u sve gradove BiH. Sada ne spominjem gdje je najviše, ali to je taj proizvod koji je najviše otišao. Moram da te pitam, da li su tvoji proizvodi izašli van granica Bosne i Hercegovine? Jesu, neki su otišli. Ima puno ljudi sad trenutno koji su dolazili za vrijeme praznika, uzeli su proizvode ove sportske odjeće, a što se tiče ovih borilačkih, bilo je tako nekih prsluka sa tegovima, mislim, trening prsluci, vreće, ali to su privatni ljudi koji su uzimali za sebe i vozili sebi negdje van BiH. Spomenuo si mi da jedan klub borilačkih vještina da je opremljen tvojom opremom u Sarajevu. Da, ima Iron Puck i Boxing Camp u Sarajevu, koji je opremljen sa specijalnim nekim vrećama po želji Edina Puhala, pa sam njemu izradio to, što se ne mogu tačno sjetiti prije koliko godina, ja mislim prije 5-6 godina, tako da sam mu to radio, imao i tu želju i izradio sam to i danas dan od, zato spominjem godine, 6 godina su kod njega i dan danas su u istom obliku i formatu, tako da je kvalitet, nisu popucale, nisu, znači... Nisu promijenile se prvobitno, onako prvobitni izgled, nisu promijenile, osim možda malo stikeri da su ovi naljepnice, da su ogule, da se vidi tragovi korištenja, ali ono je sve u svom obliku, zato što je on imao neke vreće kod sebe u klubu i znali su pucati na pola, znali su na šavovima i tako, ali... Ja sam uspio da se to ne dešava. Moram da te pitam, šta je ovo? Šta ja držim? Ti ovo isto radiš? Ovo su štitnici za noge. Kada imamo veću vreću, onda možemo raditi low kick ili niske udarce sa ovim i možemo onda štititi noge dole. Znači proizvodiš i štitnik? Kao rukavice što služe za udaranje u vreću, tako ovo služi za noge. Da se stavi na nogi i da se može udarati onda. Samo da te pitam, što se tiče veličina ovih vreća, rekao si da je ovo najmanja od 130 cm. Ovo je 110 cm. Pardon, 110 cm. Koje još veličine imaju? Imaju sve veličine koje poželite, koji želite da poručite, mada su standardne 1,10 m, 1,50 m i 1,80 m. Po svjetskom nekom standardu 35 je obim vreće, a to su te standardne visine koje sam spomenuo. A evo, ja vam na primjer ne vjerujem da je veličina ove vreće 110. Da li imam pravo da je izmjerim? Da, ima jedna anegdota, davno je to bilo, poručuje jedan čovjek vreću od 100-130 visine i rekao prijatelju da dođe po vreću i telefoniraju na telefon i kad sam krenuo da mu isporučujem, bila je u autu vreća. Nije htio da izvadim vreću iz auta dok ne izvadio iz džepa metar. I metrom je uzeo, izmjerio i dok je telefonirao sa prijateljem kaže tačno je 130, evo tu je, obim je taj, kao možeš kupi ako je tako. I onda je kupio i... Zbog toga sam se našalila sa tobom jer si mi malo prije to van kamera pričao. A ima još jedna anegdota iz to s početka, da sam poslao jednom čovjeku vreću, ja mislim da je bila ova od 1,10 m i da me napao na telefon. Kaže šta si mi ovo poslao, rekao čemu je problem, pa kaže nije pijesak u njoj, nema pijeska u njoj, nije napunjena kao, pa rekao da ti provjeri malo, ona nije mi dao ni da izgovorim kao, pa sam kasnije objasnio da je pijesak punjen, bila bi teška otpov i plafon i sve. Onda je on to provjerio na internetu i gledao, izvinjavao mi se 2-3 puta na telefon, izvini, nisam znao, ide unutra inače tekstilni škart ili krpice ili tekstil ili kožni komadići koji punim i ima tačno tu neku kilažu od 30 kg vreća, onda idu tako dalje. Što je veća vreća, višlja, tako i veća kilaža. Znači, bivalo je tih i anegdota i tih nesporazuma, ali na kraju se dobro završi. Pa da. Otkud ideja? S tim da si počeo si sa vrećom za boksanje, da li to znači da si u tim vodama? Pa imao sam nekog kontakta, trenirao sam nekako sitno, nekih par mjeseci boks i bile su mi potrebne ti proizvodi, oprema mi je bila potrebna, mada nije se moglo to ni naći, ni kupiti, jer je to bilo 2008. godina i tako. Bilo je teško doći do toga jer je bilo previše skupo. Ja nisam imao novca da to kupim sebi. I onda sam sa nekim materijalima napravio te neke svoje prve proizvode i bilo je onako jako zanimljivo. Zanimljivo i Raj koja se sa mnom i družila i pazila i vidjeli se da to izgleda prilično dobro da bi se moglo i prodavati. Kasnije onda nastala ideja, ime i ostalo sve da bi plasirao onda kasnije na tržište. Spomenulo si upravo 2008. godinu. Da li to znači da si tada počeo s tim ili nešto malo kasnije? Pa ja... Da li si samo naišao na ideju, poželio da ti to nešto... Mogu reći od kako znam za sebe, proizvodim nešto rukama. A, to nismo znali. Da, jer mi je uvijek bilo, imao sam uvijek ideje u glavi kako treba nešto da izgleda i uvijek sam pokušavao da ja sam to napravim. Jer teško se uvijek dođe do nekog proizvoda, pogotovo kad nemate novca, onda sam gledao kako ja da to napravim. I prvi proizvod koji sam napravio je bila fudbalska lopta. Kada to? To je bilo u 7. razredu, jer je bila šala, kupovao sam lopte i uvijek bi se probila neka lopta. Da, to se dešava. I onda mi je mati rekla, ma napravi je sebi, kao u tom fazonu, kao ishuje, ma napravi je sebi. Ja sam to shvatio ozbiljno i otišao sam, iskružio loptu koja je pukla, sve te kvadratiće, te dijelove koji postoje na lopti sam iskružio, sastavio ručno iglom i koncem i našao sam balon koji ide unutra, napravio prvu loptu svoju i bili su oduševljeni, ali cijeli ljetni raspust sam eksperimentisao na tome i za nekih mjesec i pol sam imao kompletnu loptu, jer sam ručno sve šivao. I onda sam stavio balon i mi smo čak igrali na Zvijezdinom stadionu fudbal sa tom loptom. Ona je sad malo i poderana i sve, ali stoji kod oca i matere, kod kuće. Imaju je. Da, imaju je. To je nešto prvo što se ti napravio. To je nešto prvo. Onda je bilo popravka nekih tena ili patika, tako onda sam nešto izvodio isto sa kožom, da su vidjeli da ima tu nekog potencijala. Ali poslije toga, ako mogu i to napraviti, onda mogu i napraviti proizvod za borilački sport i napravio sam tako prve svoje proizvode kao što su bokserska vreća, rukavice, ja sam to imao tada. A onda iza toga kako sam napravio? Napravio sam tako što sam gledao na YouTube-u primjere kako neko to radi. A ne bi da se pohvalim da znam crtat, ne znam crtat, ali se trudim da znam crtat. Znao sam nacrtat šablon, prostoručno, kako bi trebao. Onda sam korigovao to, pa popravlju, pa sašijem, pa da li je to ispalo kako treba. I onda sam dobio te neke šablone svoje. Po tim šablonima sam onda naravno pravio te proizvode. I ispadala su nekad i dobri i loši, bile su korekcije, ali sad, nakon toliko godina, sad su baš onaj... Bio si uporan, je li tako? Bio sam uporan. I sam slogan Prime-a je samo će preživjeti oni... Najuporniji ili najsnažniji ili najuporniji će preživjeti. Znači onaj koji je uporan i koji... ajmo reći, tjera tu svoju priču, uspjeće. Evo ti tjeraš svoju priču. Kada je brand, ajmo reći Prime, kada je nastao naziv sam, kako je to sve tako krenulo? Ok, shvatili smo da si bio kreativan, da si još kao dječak u osnovnoj školi tako radio to nešto, ali kasnije kako si došao na ideju evo ja ću napraviti svoj brand? Inspirisali su me Rocky filmovi, jer sam trenirao tad, taj borilački sport. Inspirisali su me da ti filmovi, jer sam vidio u kadrovima svake scene ili neke scene Everlast proizvod. To je bila bokserska rukavica ili vreća i u početku sam napravio prvu vreću koju sam napravio, nije bila Prime vreća, bila je Everlast. Jer ja sam to sve prekopirao, sve da neko ko dođe da vidi, da kaže odakle ti Everlast vreća. Jer to je američka firma, brand koji dugo godina već proizvodi te proizvode i bili su zadivljeni. Jer možeš kupiti neku vreću ili proizvod koja je, ne znam, nije druge marke, ali Everlast, imaš Everlast, otkud i neki smisli da je to original. I iza toga, pošto nisam smio proizvoditi i prodavati taj takav brand, jer je to rušenje autorskih prava i sve, onda sam tražio neko svoje ime. Everlast znači kao dugovječno, nešto što traje dugo. Tražio sam tako neko zvučno ime koje bi bilo u tom sportu primijećeno. Imamo iz engleske, hrvatske Pride, ponos, i onda sam nešto kombinovao svoje da bude i onda je nastao Prime. Prime kao prvak, prvi broj, neko u centru, znači taj glavni, kao kad se dodijeli nagrada pa ona jedinica, jer i sam drugi logo koji imamo od Prime-a je kao jedinica, a ujedno su i moji inicijali CI, kad se razdvoji dobije se kao Ćerimagić Ismar. Uglavnom sve je kombinovano u jedan trokut, a ima taj prvobitni logo Prime-ov koji isto tako ima taj trokut u slovima. Tako da je sve kombinovano jedno, a logo je nastao u zlatnom rezu. Ako znate što je zlatni rez, tako da je idealan omjer idealnog reza. To je ona... Zlatni rez vezan za fotografisanje, da. Tako da oku ona bude prihvatljivo. Ima tačno taj broj, onaj koji je... pripada zlatnom rezu. Znači, promišljeno, Ismare, baš ono. Da. Ismare, moram da te pitam, koja je tebi bio najveća podrška kada si ti počinjao? Najveća podrška mi je bila s početka mati. Da. jer je ona i našla kupce, mislim ne kupce, ona je našla dobavljača tih materijala, jer smo se spakovali i otišli smo do neke prijateljice njezine, onda je ona nas poslala do, tako to ide obično, na drugu adresu, treću adresu, dok nisam došao do prave adrese gdje nabaviti materijal i od njega proizvesti onaj proizvod koji je dan danas takav. Koliko si tada godina imao? Pa to je bilo 2012. godina, sračunajemo to, otprilike možda 21-22 godine, tako otprilike. Mlad. Kada tada uglavnom momci u tom dobu samo razmišljaju o curama, o druženju, o šetnjama, međutim Ismar o tome kako će napraviti vlastiti brend. Razmišljao sam ja i o tome, ali i bilo je da se zaradi neki novac isto. Super. Danas, Ismare, pretpostavljam da je tvoja velika podrška i tvoja supruga Bahrina. Da, najveća. Ona je, kako bi rekli, ako bi smatrali kao nekom firmom, ona je baš taj tehnički direktor toga svega i komercijalista veliki, zna sa novcem, mada ne priča o tome i ne voli pričat, ali zna tačno sa novcem kako raspodijeliti, kako kupiti materijal, kako uložiti, kako da od toga bude... Da od marke napravi 2 ili 100, što ono kaže, jel? Da, nije raspikuća. Evo, odlično. Inače, za žene ono kažu, ja, ona samo neki potrošit, evo jedni takve, a ovo je znači... Ona nije ta situacija, ja ne volim da puno trošim, više volim da ulažimo nešto da bi iz tog se moglo izvući nešto više ili onoliko koliko je potrebno zapravo. I onda me sad Bahrina i ne čudi što si i ti krenula vlastiti biznis. Pa ne bi ni krenula da nije bilo Ismara i vidjela sam kako zapravo njemu idu njegovi proizvodi i kako se trudi ono oko toga. Pomažem mu stvarno ja koliko mogu, jer sve zajedno sami radimo, ne imamo pomoć, uglavnom sami radimo sve svojim rukama. Pored dijeta kojeg imamo, malu bebu, nije više ni mala, ali je godina i pol. Ali zahtjeva puno i pored njega uspijevamo da stignemo i obaveze i da se i opustimo i da budemo poslovni i porodični i sve, uglavnom borimo se i trudimo se. I čak imate i slobodno vremena da pogledate filmove koji još nisu izašli. To je posebno. Dobro, malo da se nasmijemo, je li tako? Pa ovako mi napravili smo sebi smjene zapravo, on zna ujutro raditi, ja radim na večer kad oni zaspanu, ja tad radim, pletem dekice, ne treba mi dugo vremena da uradim neku dekicu, ali uradim na večer. Jer prvo dok obavim sve svoje obaveze što trebam, onda se posvjetim tom što želim da radim zapravo dodatno. Je li teško uklopiti sve to? Pa nije teško ako želite i ako se trudite, a većini ljudi je teško i kad čuju, ne bi ja to, dodatni posao je dobar posao, da radite bilo šta, da uzmete da radite, da zaradite, dodatno je potrebno, zapravo za sve potrebe dodatno novac traje. Zapravo to nam je i zarada, sve. To što proizvodimo i prodajemo, od tog živimo. Nemamo posao u nekoj firmi ili nešto, već sami zarađujemo, sami ulažemo pare i zarađujemo. A zahvaljujući tebi to tako i uspjevate, jer čuva Bahrina. Sad u ovom ovakvom, što bi rekli, vaktu ili vremenu, je tako da teško se dolazi do novca. Inače se dolazi teško i treba akumulirati taj iznos neki koji se zaradi, jer lako je potrošiti, ali treba i zaraditi. I teško je doći do današnje mušterije, pogotovo u Bosni, jer većina svijeta kod nas nema para, nema tog novca s kojim bi to sebi omogućila. Bahrina, recimo, plišane dekice, one koštaju, ja mislim, startno od 30 maraka, a nekome je to skupo. A kada uzmemo u obzir da repromaterijal koji ona nabavlja je sam od sebe skup. Sam od sebe skup i da ona nema od te jedne dekice koju proizvodi, nema ni pola od onoga što uloži u to. Tako da neko ko komentariše, to mi je skupo, treba prvo razmisliti koliko je repromaterijal, koliko su ruke i sve, jer danas puno proizvoda nabavlja, dobavlja negdje po nekoj jeftinoj cijeni i to se preprodaje. Onda pravi nama problem koji zaista proizvodi nešto ručno, pravi problem jer ne možemo svoj proizvod naplatiti. Većina ljudi misli da mi to nabavljamo, da to ne radimo sami. Većina ih misli da mi negdje nabavimo i da preprodajemo. Zapravo nije tako. Mi svoje proizvode koje proizvodimo to sami radimo, sami krojimo, šijemo, pletemo. Trošite vaše vrijeme, da, u to vaše znanje, naravno. Imam osjećaj da ovo podnevlje, ovaj svijet ne želi ili je previše zauzet svojim obavezama da nekako... Ima dosta njih koji kažu svaka čast super, super je i to ima puno komentara kao super ste to, ali nema podrške da neko kupi, da neko podupre, da kaže želim vas podržati, kupit ću od vas to i to. Da, znači podrška kupovinom. Sa svojom kupovinom će vas podržati. Uzimaju recimo njezin proizvod ili moj proizvod spadaju u luksuz. Znači, vama nije potrebno da vi kupite tu dekicu, ni neki moj proizvod koji ja proizvodim. Ali ako želite taj luksuz da se bavite sportom, da imate tu opremu, onda trebate i platiti to. Tako da su cijene toliko svedene na minimum spram naših podnevlja da može neko sebi priuštiti to. Jer smo pratili smo te cijene i... Niže ne možemo. Da, ja sam, Ismare, bila i na tvojoj Facebook stranici, ali i na Facebook stranici od Bahrine i vidjela sam zaista tvoje cijene nisu visoke. Prodaješ MMA rukavice, ako sam dobro izgovorila, boksačke vreće, po dosta onako cijenama koji se, iako sam ja laik u tome, ali tvoje cijene su nekako prihvatljive dosta i ti si to ispomenuo u našem razgovoru, ali i Bahrina, vi ne želite mnogo onako da dižete cijene kako bi se vaši proizvodi prodavali, ali ipak želite, naravno, da se vaš rad, trud cijeni. Da, jeste. Zato smo se sveli na minimum da može i neki obični, ajmo reći, nazvati ga tako, potrošač, da može izdvojiti od svoje plate da kupi sebi takav neki proizvod. Jer ipak je to unikatno ručni rad ili handmade proizvod. Tako da je to svakako pohvalno. A to nam je bio i cilj da... Mi smo sad pokrenuli novu kolekciju Bahrininu kaputa i kaputića za mamu i djevojčicu kao neki partner look. Da mama i djevojčica isto izgledaju, imaju svoj kaputić i... Gledali smo cijene na nekim svjetskim stranicama gdje kaput čohani košta $595 jedan. I to ne majka i kćerka, nego samo jedan taj takav kaput. On se ništa ne razlikuje od materijala i postave jer su vrhunski materijali. 1 metar, ja mislim, 1 metar tog materijala košta od 25 do 30 maraka. I onda kad proizvedete takav jedan kaput koji i dug i rukavi trebaju i postave i sve, dođete na neku baš ogromnu cifru i onda kada kažete da je kaput, ne znam, po toj i toj cijeni, onda je nekom to skupo. Ali zapravo vi ste uložili jedan ogroman dio i vremena i novca i svega. Bahrina, to je tvoja ideja, je li tako bila? Ali muž ti pomaže da je isprovedeš u djelo. On šije, ja sam imala zamisao što se tiče kaputa. Kako da izgleda i sve. Ali ja ne znam šiti još uvijek za mašinom, trudim se da naučim. Ima želju, je li tako? To će biti savladano uskoro, pretpostavljam. Nadam se. Mada je najveća želja da, jer puno smo godina već, ja sam recimo puno godina, ona je sa mnom od kako smo se uzeli. u poslu ovom, mada nam je najveća želja da imamo svoju firmu koju ćemo otvoriti, ako Bog da nekad, i gdje će moći i ljudi koji su bez posla biti zaposleni kod nas. Tako da nam je samo potreban, kako bi rekli... Kad bude vrijeme, zato doće i to. Potreban nam je neki... Podsticaj nešto ta, ili... Pa mi, što se tiče sad trenutno, mi sami sebe finansiramo. Mi nemamo financijske pomoći od nekog drugog, da ulaže u to ili nešto. Mi sami sebe finansiramo, što prodamo, jedan dio se ulaže, drugi dio da imamo za sebe, naravno. Većina ide novca za materijale, za nove ideje, ovo što potrebe. Naravno, jer od toga živite. Jeste. I imamo želju nekad imati svoj prostor tak gdje ćemo to sve određivati, da ne bude kućna varijanta, kod kuće da to radimo, nego da radimo u nekom prostoru koji je naš ili ćemo ga iznajmiti da bude kao neka firma. Evo, Ismare, moram da te pitam, da li možda imaš poruku neku za mlade? Ako ima nekog smisla da mogu proizvoditi i ako imaju od toga dobar bilans, onda bi preporučio da se i dalje bave. Mada će biti i padova i uspona, ali ako dovoljno žele to i pokazujemo im dobar bilans, da ne idu u minus, onda bi im preporučio da se bave tim. Ismare, hvala ti mnogo na ovom ugodnom razgovoru, saznali smo dosta toga novog, zaista onako svaka ti čast, da, hvala još jedan po što si nas ugostio, što ste nas oboje, ti i tvoja supruga... Hvala vam što ste došli, što ste nas kontaktirali. Vrlo rado, morali smo ovu lijepu pozitivnu priču iz naše Bosne i Hercegovine donijeti našim gledalcima, jer svakako da vide da se lijepe stvari pozitivne dešavaju, da mladi ostaju, da se mladi trude i prosto trebamo im dati podršku. Tako da i naši gledalci, Ismare, ukoliko odluče da podrže mlade ljude, a vjerujem da hoće nakon što odgledaju ovaj prilog, Ismara mogu kontaktirati na broj telefona 062 180 219 ili pronaći na Facebook stranici. Njegov brand se zove Prime, on se zove Ismar Ćerimagić. Također i njegova supruga je počela da proizvodi pufi, jeli dekice, koje su predivne, prenježe, koje izgledaju kao pravi mali oblačići, jeli plišani oblačići. I nju također možete da kontaktirate na broj telefona 060 3274 680. I dragi gledaoci, dajmo priliku mladima i zadržimo ih u Bosni i Hercegovini i dajmo im podršku, a podršku im dajmo tako što šta? Kupujemo njihove proizvode. Hvala vam.